Sada vas sve skupa pozivam da minutom ponosne hrvatske tišine odamo počast svim poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima. Neka im je vječna hvala i slava im. Poštovani prijatelji, drago mi je što smo se večeras okupili ovdje pod velebnom Kninskom tvrđavom ispod stijega slobode kojega je prvi poljubio prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Dan uoči velike, veličanstvene hrvatske pobjede Oluja 95. Okupili smo se ovdje večeras da upriličimo jedan častan čin, da našim hrvatskim generalima, onima koji su predvodili hrvatsku vojsku, pobjedničku hrvatsku vojsku, damo ono što hrvatski branitelji zapravo najviše mogu dati, a to je povelja časti. Predsjedništvo Udruge hrvatskih branitelja Tvrđava Knin i braniteljski portal odlučili su da dodijele dvije povelje časti našim generalima, generalu Anti Gotovini i generalu Mladenu Markaču. Ja ću ovdje ispred braniteljskog portala dodijeliti povelje i velika mi je čast i zadovoljstvo vidjeti danas specijalce, ljude koji su se borili zapravo pod zapovjedništvom gospodina generala koji se danas nepravedno nalazi u Hagu, Mladena Markača. Pozivam sada ratnog zapovjednika specijalne policije da preuzme povelju časti koju ću vam sa velikim zadovoljstvom predati za generala pukovnika Mladena Markača za časno vođenje pobjedničke hrvatske vojske u hrvatskom obrambenom Domovinskom ratu. Sada bih pozvao pripadnika legendarne i udarne 4. gardijske brigade, gospodina Zorana Jakusa, inače dragovoljca Domovinskog rata i samoga člana Udruge hrvatskih branitelja Tvrđava Knin. Njemu ćemo večeras dati na čuvanje povelju časti za general pukovnika Antu Gotovini i on će se brinuti o povelji časti za našega generala Antu Gotovinu do onoga trenutka dok se za to ne steknu uvjeti da mu je uručimo na istom ovom mjestu jednako kao i njemu i gospodinu generalu Mladenu Markaču. Pripala je velika čast da primim ovu povelju u ime našeg dragog generala Ante Gotovine. Hvala svima. Dan uoči veličanstvene pobjedničke akcije Oluja, mi smo ovim činom zapravo odradili i odaslali našu poruku časti sa Kninske tvrđave našim časnim ljudima koji se nepravedno nalaze u Haškom tribunalu i sa vjerom u Boga i u pravednost da ćemo se ubrzo naći zajedno na istom ovom mjestu. Ja ih sa Kninske tvrđave dan uoči Oluje sve skupa pozdravljam, a posebice generala Antu Gotovinu i generala Mladena Markača. Hvala vam svima što ste bili sa nama večeras ovdje.